Poštovani gledatelji, dobrodošli u Život i zemlju. U današnjoj emisiji bavit ćemo se temom novih županijskih ugovora u sektoru poljoprivrede. Također ćemo razgovarati o svečanom otvorenju nove zelene tržnice u Garčinu, kao i o važnosti pčela za naš ekosustav. U Velikoj Vijećnici Brodsko-posavske županije su potpisani ugovori za financiranje programa projekata i manifestacija udruga koje doprinose razvoju poljoprivrede. Osigurano je više od 120.000 eura za 27 udruga i lokalnih akcijskih grupa. Više detalja u nastavku. Veliki je značaj potpisanih ugovora za 31 korisnika za koje su iz Brodsko-posavske županije osigurana sredstva za podršku. Financijsku potporu će na ovaj način dobiti i Lovačko društvo Orljava i Slavonskog Kobaša. Značaj je veliki zato što sredstva planiramo upotrijebiti u nabavku opreme za rješavanje prekobrojnosti čaglja na području kojem gospodari Lovačko društvo Orljava Slavonski Kobaš. Riječ je o iznosu 3.500 eura. Ovim putem zahvaljujem i Brodsko-posavskoj županiji koja je upoznata s tim problemom, ali isto tako moram ovdje zahvaliti i Orljevačkoj razvojnoj agenciji koja je pomogla u pisanju projekta, je omogućila u konačnici da projekt bude prepoznat. Populacija čaglja je u stalnom rastu, a šteta je vidljiva kako na divljači, tako i na domaćim životinjama. Najviše nam je motiv bio u tome što smo imali silne, neću reći pritužbe, nego apele, zamolbe OPG-ovaca, stočara koji djeluju, rade na području kojim gospodare Lovačko društvo Orljava Slavonski Kobaš, a s nabavkom tom opreme ja iskreno vjerujem da ćemo biti učinkovitiji u smanjenju broja tog čaga. Osim za rad udruga iz područja poljoprivrede, sredstva osigurana iz županijskog proračuna su namijenjena i za organizaciju manifestacija i izložbe te edukaciju članova. Zahvaljujem županiji da je odobrila sredstva za naš program, a to je tradicija uzgoja lipicanca. A tradicija uzgoja lipicanca je nešto što je čak i pod zaštitom UNESCO-a i pod zaštitom Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Dakle, mi smo ili naši članovi, posebice naši mladi ljudi koji su članovi udruge, su oni koji čuvaju uzgoj lipicanca i koji su spremni 365 dana godišnje, 3 puta dnevno nahraniti svoje konje da bi se mogli pojaviti na Brodskom kolu, odnosno na Bijelom biseriju Slavonije koji je sastavni dio manifestacije Brodsko kolo. Najniži iznos sredstava za financiranje pojedinog programa, projekta ili manifestacije iznosi 1700 eura, a najviši 5000 eura. 4 lokalne akcijske grupe i 27 udruga danas potpisuju ugovor vrijedan 124.500 eura. Ono što bi ja prije svega zahvalio se tim ljudima na njihovom radu, jer su oni dokazali da bilo kojim segmentom se bavi, da je to jako bitno za društvo. I kad promatramo, evo, razgovarali smo sa svim članovima udruge, kogod radi, sve je bitno. Svinjogojska udruga bila je prva barijera, prva obrana od afričke svinjske kuge. Da ti ljudi nisu tako dobro radili, mi bi imali još većih problema sa afričkom svinjskom kugom. Mi smo upravo, vodeći računa da nemamo toliko sredstava da možemo u potpunosti promijeniti svijet, ali da ta naša, dakle juče kuna, a danas eurocent, mogu biti evo ta nekakav prevaga na toj vagi, zapravo da bi to mijenje ljudi još više na neki način isprovocirali i ukrenuli u to neko plemenito gdje je zapravo na neki način pomalo prisutna i ta neka borba za prestiž, dakle ko će biti bolji, i očito evo dala takve jedne pozitivne efekte gdje ti ljudi zapravo evo doista danas suvereno vladaju situacijom. Danas je, ističu, upravo udruživanje preduvjet opstanka i konkurentnosti na tržištu. Jedna završnica ili jedan šlag na kremu svega onoga što te iste udruge evo kroz cijelu godinu na prostoru Brodsko-posavske županije, tamo od najudaljenijeg Čovca na zapadu pa recimo tamo do Kruševica i Slavonskog Šamca na istoku, dakle kroz svoj rad protežiraju, održavaju zapravo na taj način u najkraćem, dakle da ne budem dugačak, održavaju taj ruralni život.
ili dižu ga na jednu puno višu razinu. Tako da su udruge vrlo, vrlo bitan segment društva. Ti ljudi koji tu rade, oni to rade do duše iz ljubavi, ali ono što oni rade, rezultat njihovog rada je jako, jako bitan za društvo i ja se njima doista od srca zahvaljujem. Iz Ministarstva poljoprivrede najavili su da od subote 8. lipnja počinje proljetna kampanja oralne vakcinacije lisica na području Hrvatske. Cilj je polaganje mamaca s cjepivom protiv bjesnoće spriječiti mogući unos bolesti iz zemalja nepoznatog zdravstvenog statusa, kao i održati status Hrvatske kao zemlje slobodne od ove bolesti. Program oralne vakcinacije lisica, poručuju iz ministarstva, od velikog je značaja za javnost jer je bjesnoća smrtonosna zoonoza, te se ovom mjerom značajno utječe na povećanje kvalitete zdravlja ljudi i životinja u zemlji. Od 2011. godine ova se mjera sufinancira sredstvima Europske unije. Šesnaest izlagača sudjelovalo je na svečanom otvorenju nove zelene tržnice u Garčinu. Mjesto okupljanja i razmjene na području općine Garčin otvoreno je uz veliki broj zainteresiranih građana. Tržnica je žila kucavica mjesta u kojem se nalazi. Upravo je svečanim otvorenjem nove zelene tržnice stvoreno novo mjesto susreta i trgovanja u Garčinu. Mi je kroz ovu tržnicu, kao nas je rukovodila ta korona koja je bila i gdje smo se mi organizirali preko OPG-ovaca, nekakva ideja i uz što smo vidjeli okolo u Republici Hrvatskoj, evo, došlo je do toga da smo mi to isprojektirali i napravili. Kad smo već sve pravili, pokušali smo da ju zaokružimo kao jednu cjelinu samo opstojnosti, ali da bude dobra kako za naše OPG-ovce sa područja općine Garčin, ali i šire. Evo vidite ovdje da izlažu ljudi iz Slavonije, što nas, kažem, raduje i veseli, da su svi pronašli nekakav interes. Zelena tržnica Garčin danas svečanim otvorenjem zapravo starta ovdje sa svojim radom i ja se nadam da će u budućnosti to doista zaživjeti, da će svi potrošači koji imaju naviku odlaziti u velike trgovačke centre ipak prepoznati domaći proizvod koji je uzgojen na ekološki prihvatljiv način, koji je razmjeran odnosu kvalitete i cijene za krajnje korisnika, a održiv po pitanju zaštite radnih mjesta. Svoje je proizvode mještanima ponudilo 16 izlagača, svega se moglo pronaći od voća i povrća pa sve do ručnih radova, meda i suhomesnatih delicija. Bavim se intenzivno uzgojem bučinih sjemenki, znači radim slatke, slane, ljute, špice za grickanje. Prešu još ne radim sam, ali evo i to će biti u narednim godinu. Poljoprivredom se bavi već pola desetljeća, a došao iz okolice Đakova kako bi predstavio svoje proizvode. Ja sam to krenio sve radi bučinog brašna, jer sam sam to radio radi mišića i to, jel, puno je proteina. Tako da sam, evo, došao do ovog proizvoda, to mi je najnoviji proizvod. Evo, i to bi sad plasirao malo žešće na tržište. Što se tiče bučinog ulja, to je, nije novitet, ali proširio sam asortiman, jel. Imam slane, zapečene, suhe, evo, počeo sam i karamelizirane raditi, a ovo je finalni proizvod, jel, bučino, proteinski prah bučinih sjemenke. Voćarstvom se bavim od 80. godina, počeo je pokojni svekar, pa je nastavio muž i sad ja i djeca i djever. Imamo oko 22-3 hektara iskoristeno, ne znam, voćnjaka. Znači, od jagode, kruške, kajsije, trešnje, breskve, šljive, jabuke, grožđa, nekad mahune sad sijemo i obavezno kukuruš i ćerac. Iako je voće i povrće u trgovačkim centrima jeftinije nego ono domaće, ističe, vrlo je važna i kvaliteta hrane koju jedemo. Mi svoje kontroliramo i zato što mi jedemo i što naša djeca jedu i bojimo se svi, dok izvana ko zna šta dolazi, odakle dolazi. Realno gledajući jagoda dođe Španjolsku, Hrvatsku. Mislim, tu jagodu si danas obrao, sutra je nisi prodao, ona je stara. Kako je ona napumpana, da ona može stojati tako friško izgledati. Predviđeno radno vrijeme tržnice je radnim danom od 7 do 13 sati te nedjeljom do 12 sati. Ulazak na sami sajam danas ovdje se ne naplaćuje, kao ni prezentiranje proizvoda na stolovima. Istu tu ideju i zamisao imamo i u sljedećem periodu. Nema naplate na našim klupama. Također je instalirana i električna punionica za vozila 11 kW snage, tako da ona se isto napaja iz sustava sola
solarnih panela. Moram reći da imamo i dolje jedan prostor za buduću mesnicu ili već nekakvu uslužnu radnju koja će se ovdje jednog dana otvoriti. Politika koju provodi općina Garčin polako daje rezultata. Sigurno da smo mi, kao ja kao načelnik i općinsko vijeće, zadovoljni sa ovim što se dešava i izbiva. Od ove tržnice do ostale infrastrukture koje imamo po mjestima došli smo u situaciju da imamo jedno naseljavanje sve više ljudi na području općine Garčin. Pa evo još jedan podatak, recimo da mi u odnosu na prošlu godinu imamo oko 60.000 eura povrata poreza više. Zašto? Znači, vjerojatno su mlade obitelji koje imaju ovaj povrat 50 ili 100% povrata, što nas raduje i veseli. Planova za dalje, napominje, ne nedostaje. Proširenje ovog područja uz blizinu ranča i izgradnju novog hotela koji je na ranču sa tom stambenom zgradom koja se projektira i vrlo brzo bi trebala biti gotova sa papirima. Mi ćemo to kandidirati. Ti stanovi, 6 većih stanova, su namjenski stanovi za te kadrove koji mi smatramo da danas sutra mogu biti deficitarni na ruralnim područjima. Evo, to je ono što mi možemo ponuditi tim školovanim mladim ljudima da dođu i da se smjeste ovdje. Iz općine pozivaju sve zainteresirane izlagače da su na tržnici u Garčinu i itekako dobro došli. Pčelinje zajednice vrlo su osjetljive na kemikalije koje se nerijetko koriste u poljoprivredi, a zbog ljudske aktivnosti su danas i ugrožene. Stoga svake godine iz Udruge pčelara Zrinskih poljoprivrednike pozivaju na odgovorno ponašanje. Danas je uloga pčele u prirodi neupitno bitna. U susret Svjetskom danu pčela ukazala se prilika podsjetiti na ovu činjenicu. Što se tiče te neke priče i nauke, pčele, kaže, kad nestane pčele, nestaće i ljudstvo. Nakon 4 godine nestaje i ljudstvo, jer što god nije stigla pčela oprašiti, probali su u Ameriki umjetno oprašivanje, pa nije uspjelo. Pčela di nije došla oprašiti, nema ploda. A čim nema ploda, nema života. Pčeline zajednice vrlo su osjetljive na kemikalije koje se nerijetko koriste u poljoprivredi. Stoga svake godine iz Udruge pčelara Zrinski poljoprivrednike pozivaju na odgovorno ponašanje. Poruka ovima ljudima koji se bave povrtlarstvom, voćarstvom, košenje, tretiranje. Oni tretiraju, trebalo bi uvečer poslije kad se smire pčele, onda tretirat. I pčelama sutri dan ništa ne škodi to. Ali oni tretiraju voćke u 12 sati u danu. Kose u danu, a pčele se po cvatu. To ljudi malo, kaže, ne da namjerno rade, ali nisu odgovorni. Jer više njima pčela vrijedi nego meni. Ako mu nije oprašen voćnjak, džaba je njegovo tretiranje. Danas okupljaju više od 200 članova, a problem im, kaže, stvaraju i vremenske neprilike. Mogu vam reći da nije toliko crno koliko mi kukamo, mi bi volili da ima više, normalno. Ali treba biti čovjek zadovoljan ono što priroda ne donese, to vremenska. Kaže, pčelarstvo je tvornica pod vedrim nebom. I to treba svako shvatiti, da nema u pčelarstvu sigurnosti. Bila je ranije godina, pošao je bagrem rano, ufatilo ga je tuča, ufatio ga je mraz, tako da nije crno toliko, ali nije ni ružičasto. S obzirom na nedavno kišno razdoblje i visoku vlagu, nameće se i pitanje vezano za gljivična oboljenja. Ja još nisam kod sebe primijetio. Ja sam uz jesenas obavio te tretmane za tretiranje. Sad kad zadnje vrcanje bude i opet treba nastaviti to, nisam primijetio s tim problema. Sada su pčelinje zajednice već aktivne, ističe, te se treba posebno pripaziti na njih. Najviše sad aktivnosti borba protiv rojenja pčela, jer ljudi ne stignu obaviti na vrijeme posao, onda one izlaze pa se fataju po granama, pa ljudi penju se uz lojtre i stradaju i... To bi trebao čovjek biti koji ima vremena pčelarstvom se baviti, ne može ako ima drugi velike obaveza. Mora biti slobodan čovjek da stigne tjedno bar jednom prigledati pčele u sezoni. Jer 10 dana je maksimum
pusti da i ne pregleda. Pčele su danas ugrožene zbog ljudske aktivnosti, no neizostavan su dio u održavanju ekosustava, očuvanju bioraznolikosti, ali i sigurnosti opskrbe hranom. Ovime smo stigli do kraja današnje emisije Život i zemlja. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije. Lijep pozdrav!